Poštovani gledatelji, dobar vam dan, dobro mi došli na još jedno druženje u naš Plavi info. Da, stvarno je vruće i zaista je teško pogoditi valjda nekakvu vremensku prognozu. U ovim proljetnim danima, još uvijek smo u proljeću, nas itekako evo prže ove temperature i očekujemo valjda nekako osvježenje. No, evo, hoće li danas doći i u koje krajeve, nismo baš najsigurniji, ali bit ćemo zajedno pa ćemo popratiti i našu vremensku prognozu. Jučer u našoj emisiji Plavi info najavili smo kako ćemo se danas ponajviše baviti sportom i nekako onako baš pravo sportski razmišljati. Malo ćemo se pobrinuti i za neke svoje užitke, pomalo porazmisliti i o svome zdravlju, naravno, ali i o tome da budemo baš ono u dobroj kondiciji pred odlazak na godišnji odmor. Bilo kako bilo, ja vas sve lijepo pozdravljam na našem početku ovog druženja uz naš Plavi info. Vjerujem da ćemo i danas biti evo svi zajedno do 12 sati i 15 minuta, pa krenimo redom. Kao što i sami već znate, na samom početku slijede nam vijesti. Pratite vijesti. Smijenjeni politički tajnik HDZ-a Davor Ivo Stier rekao je kako je njegov način rada uvijek konstruktivan, ponovno ukazavši na potrebu rješavanja problema klijentelizma i ortačkog kapitalizma. Završila je jedna faza i počinje jedna nova faza gdje ću još snažnije raditi na ostvarivanju onoga što sam napisao i u knjizi Nova hrvatska paradigma i spomenuo na općem izvještajnom saboru HDZ-a, rekao je Stier novinarima nakon sjednice predsjedništva i nacionalnog vijeća HDZ-a, gdje je smijenjen kao i Miro Kovač sa dužnosti međunarodnog tajnika stranke. Istaknuo je kako će i dalje ostati u HDZ-u. Na novinarski upit hoće li sada biti spreman na neki način destabilizirati premijera i predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića u stranci ili saboru, istaknuo je kako je njegov način rada da uvijek radi konstruktivno, te to ne treba svesti na osobne razine. Upozorio je kako u Hrvatskoj postoji ozbiljan problem klijentelizma i ortačkog kapitalizma, na što upozoravaju i ključni ekonomisti. Trebamo se s tim suočiti. Drago mi je što vidim da u HDZ-u ima snage za to, ali bit će sigurno i prepreka, no vjerujte mi, to ćemo i ostvariti, naglasio je Stier. Miro Kovač, nakon što je na sjednici predsjedništva i nacionalnog vijeća HDZ-a razriješen dužnosti međunarodnog tajnika stranke, izjavio kako će i dalje nastaviti djelovati za Hrvatsku i njezine građane, te za HDZ, naglasivši da je njegova savjest čista. Kovač je novinarima rekao da će i dalje nastaviti u prvom redu djelovati za Hrvatsku i njezine građane. Kratko je poručio kako je njegova savjest čista. Naglasio i kako je sretan i ponosan što je više od 4 godine obnašao tu visoku stranačku dužnost, te imao privilegiju sudjelovati u pobjedama HDZ-a od 2014. godine do danas. Upitan o daljnjim ambicijama, kratko je odgovorio: sve ćete čuti na vrijeme. Predsjedništvo i nacionalno vijeće HDZ-a u ponedjeljak su na prijedlog predsjednika stranke Andreja Plenkovića većinom glasova razriješili političkog tajnika Davora Ivu Stiera i međunarodnog tajnika Miru Kovača i na te dužnosti imenovani Lovru Kuščevića i Davora Božinovića. Premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković rekao je da su predsjednici Republike Kolindi Grabar-Kitarović vrata suradnje uvijek otvorena, ističući da će u HDZ-u, kada predsjednica odluči što kani na idućim predsjedničkim izborima, odlučiti o potpori njezinoj kandidaturi. Sa strane vlade i mene kao predsjednika vlade, mislim da smo ukupno gledajući dinamiku odnosa uvijek stavljali u funkciju interesa Hrvatske države i dobrobiti naših ljudi. Što se nas tiče, vrata suradnje su uvijek otvorena, rekao je Plenković novinarima nakon sjednice predsjedništva. Na pitanje hoće li Grabar-Kitarović imati potporu HDZ-a za svoj drugi predsjednički mandat, odgovorio je: kada predsjednica donese odluke što kani raditi na idućim predsjedničkim izborima, mi ćemo tada odlučiti o podršci njezinoj kandidaturi. Istaknuo je i da osim špekulacija, nitko nije doveo u pitanje da HDZ podrži Grabar-Kitarović na idućim predsjedničkim izborima.
I još nekoliko riječi o vremenu. Djelomice sunčano uz promjenjivo na oblaku te nestabilno. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 25 i 30 stupnjeva. Uz povremeno više oblaka mjestimice će biti pljuskova i grmljavine, već od jutra na Jadranu, a u ostalim predjelima češće od sredine dana. Lokalno je moguće i grmljavinsko nevrijeme. Vjetar u unutrašnjosti većinom slab, poslije podne do umjeren južni i jugozapadni. Na Jadranu će ujutro puhati slaba do umjerena bura i istočnjak, a potom jugo, na sjevernom dijelu ponegdje i zapadnjak. Evo to je što se tiče vremenske prognoze za danas. Ostanite i dalje uz naše vijesti, gdje nam slijedi naravno i pregled karte vremenske prognoze, pa ćemo vidjeti kako nas vrijeme očekuje i u idućim danima. Otkad sam s vama u ovom plavom infu, puno pozornosti posvećujem zapravo biometeorološkoj prognozi i jednostavno zapravo sve ono što nije dobro u tome danu sada prepisujem upravo ovim smajlićima ili ovim ravnodušnima. Bilo kako bilo, evo, ja se nadam kako nećete imati prevelikih tegoba, jer evo, ove vrućine zaista nose i nekakve svoje nevolje sa sobom, ali nadam se kako vi već znate kako se nositi sa svime tim. A kako nam je stanje na našim prometnicama, saznaćemo evo za nekoliko trenutaka. Ovako na stranicama Hrvatskog autokluba stoji, pa pažljivo poslušajte. Na brojnim dionicama autocesta, te državnih i ostalih cesta, u tijeku su radovi na obnovi ili izgradnji kolnika, pa se zbog privremene regulacije prometa povremeno vozi usporeno i u koloni. Vozače pozivamo da prilagode brzinu i način vožnje trenutačnim uvjetima na cesti i pripaze na sigurnosni razmak između vozila. Na autocesti A4 Goričan Zagreb do 6. lipnja u 17 sati zatvoren je ulazni krak čvora Komin u smjeru Goričana. Promet je preusmjeren na državnu cestu 3. Zbog višednevnih radova na autocesti A1 između čvorova Lučko i Jastrebarsko u smjeru Karlovca vozi se jednim trakom. U vrijeme pojačanog prometa upozoravamo na moguće gužve i vožnju u koloni. Zbog radova košnje trave danas do 17 sati na državnoj cesti 10
Vozi se između čvorova Sveta Helena i Prilesije jednim trakom uz ograničenje brzine od 60 km. Na autocesti A2 Zagreb-Macelj od 6. pa sve do 15.6. zbog radova na mostu preko Save između čvorova Jankomir i Zaprešić u smjeru Krapine promet će teći samo preticajnim trakom. Vozni i zaustavni će biti zatvoreni. U poslijepodnevnim satima u vrijeme pojačanog prometa očekuje se vožnja u koloni, pa se naravno vozače mole za strpljenje i dodatan oprez. Još je vrlo važno spomenuti i ceste koje su potpuno zatvorene zbog radova. To je državna cesta Lučko, državna cesta čvor Lučko i Jastrebarsko kroz Stupnik, zatim državna cesta 2 kroz grad Varaždin preko nadvožnjaka Vilka Novaka, državna cesta 34 Slatina Donji Miholjac između mjesta Gezinci i Podravska Moslavina, državna cesta 75 u Karigadoru i na dionici Zambratija Umag kod ulaza u kamp Stella Maris, državna cesta 206 Humna Sutli Kostel, zatim županijska cesta od Motovuna do skretanja za Zamasku dužini od 1,7 km, županijska cesta Selce, Jargovo, Bribir, zatim Visočane, Poličnik, Knin, Plavno u mjestu Radljevac, zatim Kučice, Omiš, od Radmanovih Mlinaca do Kučica, te lokalna cesta Vrbno, Ježovec. Evo, ovo su bile kratke informacije što se tiče pak naših prometnica. A vama želimo naravno sretan put gdje god se nalazili u ovim trenucima i sretno stignite na svoje odredišta. A vi svi koji ostajete u svojim kućama, pogledajte te naše servisne informacije. Sada kada znamo raspored i ovih radarskih kontrola, moramo biti samo jako pažljivi, možemo ići mirno dalje kroz ovaj naš plavi info. E pa mirno ćemo ići uz dobru glazbu. Što smo za danas pripremili? Moram vam otkriti jednu tajnu, zaista smo nekako dugo vječali pred početak ove naše emisije što će to biti naša pjesma dana i jednoglasno je odluka pala upravo na ovo što slijedi. Da li se sjećaš, srećo moja, kada sam te zaprosio, kada sam te kao mladu do oltara ja vodio, kad pred Bogom riječ smo dali, našu djecu odgajali, u životu svašta prošli, do starosti srećo došli, zajedno smo ostarili, još te volim srećo moja. Te volim, srećo moja, i uvijek smo sretni bili, čuvala nas ljubav tvoja.
krojilih nitko nije. Kad za ruku tebe uzmem, ja sam sretan kao prije. Jer volim te život cijeli, to ne želim nikad kriti. U ljubavi s tobom živit i sa tobom ostariti. Zajedno smo ostarili, još te volim srećo moja. Zajedno smo ostarili, još te volim srećo moja. I uvijek smo sretni bili, čuva nas ljubav tvoja. Da, čuli smo i našu pjesmu Dana. Meni se ponekad čini da Šima Jovanovac jedini valjda može ovakvu pjesmu iznijeti na ovakav način. Ja vjerujem kako se i vama svidjela. Naravno, ovu pjesmu ćemo čuti i na kraju našeg današnjeg druženja. A sada počinje ono razdoblje kada ćemo se posvetiti malo više sportu i sportskim aktivnostima. Kao što i sami znate, utorkom brinemo malo više o sebi, o svom zdravlju, o svom izgledu, pa ćemo tako i danas. U narednim minutama ćete vježbati zajedno s nama. Ako sam dobro shvatila, mnogi od vas su uredni i redovni od nove godine po tom pitanju. Nemojte sada podustati, nemojte se vaditi ni na što, nikakve obaveze nisu u pitanju, vremena imate, ovih sljedećih 3, 4, 5 minutaca koliko smo odvojili za vas, provedite zajedno vježbajući i te kako će se isplatiti. Okay, za danas smo pripremili jedan lagani full body workout. Za ovaj trening smo potrebne samo dvije bučice. Vam imamo dvije od 2 kile. Vi ako želite možete uzeti dvije boce vode ili bilo šta što vam je pri ruci. Proći ćemo lagano kroz cijelo tijelo, ramena, ruke, trbušnjaci, leđa, noge. 9 vježbi, 2-3 vježbe za svaki dio tijela i to bi bilo to. Može. Kao što smo rekli, 9 vježbi imamo, proćemo kroz cijelo tijelo, svaku vježbu izvodimo 20 sekundi. Prva vježba, rameni potisak. Može. Te vježbe najbitnije je da nam laktovi su po 90 stupnjeva, nemojte da vam podlaktice idu previše lijevo-desno, leđa su čvrsta, trbušni pojas je čvrst, sve pod tenzijom i dižemo gore, spajamo. Super. To je to. Sljedeća vježba koju radimo je predručenje. Buć se u ruke, ispred i može. Isto, ruke su čvrsto. Kad smo gore radimo izdah, tu vam predručenje radi prednja glava ramena. Samo koncentrirano, kao i kod rameno potiska. Leđa čvrsto, trbušni pojas čvrsto i ruke rade. Ne morate previsoko, tamo do visine ramena i to je to. To je odlično. Dobro. Sljedeća vježba koju radimo, odručenje. Kod ove vježbe aktiviramo srednju glavu ramena, isto ne moramo naći previsoko, dovoljno do visine ramena, kad dižemo gore izdah, dole spuštamo, to je to. Cijelo tijelo mora biti pod tenzijom, to je najbitnije od svega. Dobro, sljedeća vježba, letenje bučicama, spustimo se u predklon, možda ja sam, i lagano.
Znači on radi zadnja glava ramena, leđa, trapez malo radi. To je odlično. Ruke malo stavljamo, znači ne previše. I spajamo lopatice, guramo prema unutra. Isto kad smo gore, izdah, dole udahnemo, leđa su čvrste, leđa su ravna, što je najbitnije. Dobro. Sljedeća vježba koju radimo, biceps pregib. Postoje više varijanti, najbitnije svega da su nadlaktice fiksirane, može jasno. Nalazi se uz tijelo i podlaktice dižemo prema gore, radimo fleksiju. Biceps radi super, kad smo gore izdahnemo, dole udah, to je to. Najbitnije je da laktovi ne idu previše lijevo-desno, sve je u jednoj točci. To je to, odlično. Sljedeća vježba koju radimo, triceps ekstenzija. Lagano prijetlo, možete jednu nogu ispred. To isto, nadlaktica radi, ekstenziju ispravljamo skroz. U završnoj poziciji možemo vidjeti kako mišić, kako triceps radi. To, super. Lagano na pola zamijenite, drugu ruku odradite. Kod ekstenzije postoje više varijanti, možete raditi iznad glave ili ovako. Ali ovo je dosta jednostavno. To je to, super. Sad idemo na noge, radimo čučanj plus predručenje. Znači imate bučice, ali šta sve su već uzeli vodu i lagano čučanj. Leđa su ravna. Stražnica je aktivirana, sve je pod tenzijom, čvrsto sve, gore izdah, to. Dignemo gore, stražnicu čvrsto stisnemo, malo zadržimo i dolje. Ruke su ispred, ruke su ravnine ramena, paralelno s podlogom, to je odlično, super. Sljedeća vježba, radimo iskoraci plus odručenje. Znači, dinjete ruke, kako predručenja, sve u visini ramena i lagano. Jedna noga, druga noga i prednja i stražnja noga zatvaraju kut od 90. Leđa su ravna, to je to naizmjenično. Lijeva noga, desna noga. To je to, super. I zadnja vježba koju radimo su sit-upovi. Aktiviramo trbušnu muskulaturu, stavimo bučice iza. Može, bravo. Bučice idu uvijek iza glave i skroz do stopala. Da vam bude lakše svaki puta, bučice samo dodirnite stopala. Donji dio leđa, to je lumbalni dio, što više pritišite uz podlogu. To je najbitnije od svega. Ne smijete raditi luk, znači čvrsto donji dio leđa pritišite. To je to, super. Ponovite ovakvih 4-5 krugova, sve ovisi o vašem stupnju u treniranosti i to je odličan trening. Sad se možete lagano opustiti, ali samo lagano, evo prošli ovih naših nekoliko minuta i sigurna sam ja kako ste vi barem nešto odvježbali od svega toga i niste ovako ljeno sjedili poput mene. Ali no dobro, ljeto je tu pa ćemo vidjeti kome će se isplatiti dobar izgled i dobro zdravlje. U svakom slučaju mi ćemo naše današnje druženje, kao što smo to već i najavili još jučer, nekako baš posvetiti ovom sportskom dijelu. Što rekreativno, što možda turistički, ma bilo kako bilo bitno da razmišljamo u jednom zdravom smislu. Imamo danas goste po tom pitanju. Dolaze nam iz sportske udruge u Vinkovcima FTC, ako sam dobro rekla, Križan Markić i Hrvoje Klarić. Dobar vam dan, dobrodošli. Ono o čemu danas evo želimo porazgovarati zapravo je jedna priča koja je mene poprilično zainteresirala. Šetajući malo po tim društvenim mrežama, onda smo vidjeli da se događaju nekakve čudesne stvari koje okupljaju veliki broj mladih i svih onih koji se tako osjećaju na raznorazne utrke. Ovoga puta je jedna utrka koja mi je privukla pozornost, a čini mi se i vama, je vikinška utrka koja se održavala prošloga vikenda u Orahovici. Što se to tamo događalo i što je to toliko tamo jako dobro i važno da ste se evo odlučili otići, Hrvoje?
Pa prije svega hvala što ste nas pozvali u emisiju. Što se događa tamo? Pa ja bih rekao, skupina ljudi koji vole vježba su odlučili organizirati jednu utrku za ljude koji se bave sportom. Razno vrste. Tamo su bili ljudi iz raznih grana sporta, nogometaši, košarkaši. U biti su složili priču kroz nekoliko vrsta utrka. Mi smo konkretno sudjelovali u utrci koja je imala naziv Viking Warrior Race. To je jedna adrenalinski zabavna utrka zamišljena da se prolazi kroz jedan poligon, čini mi se da je bilo 3 km dužine, kroz koji kad prolazite, prelazite razne prepreke. Mm-hmm. Od prirodnih prepreka do nekih složenih prepreka koji su tamo organizatori složili za nas. I u biti vrh, mi smo oduševljeni, mi smo bili, mi volimo vježbati, mi smo 3 puta tjedno u teretani vježbamo i slučajno smo isto tako naišli baš na Facebooku za tu utrku, prijavili se bez nekih očekivanja velikih, čisto da vidimo šta je to nas je zanimalo i otišli smo i moramo se pohvaliti da smo čak uzeli neke medalje tamo, totalno neočekivano. Ali eto. A kako drugačije kad su to momci iz našeg kraja, pa normalno. Ma, meni je to jedna zapravo izvrsna priča koja je stvarno postala, mogu tako reći, popularna u posljednje vrijeme, što me onako izuzetno oduševilo da evo smo stvarno počeli valjda osvješćivati to u sebi, taj nekakav sportski borbeni duh. Pa zaista evo i na taj način se brinemo i o zdravlju i o prehrani i svemu što to dolazi nekako zajedno u paketu, ali ta je priča, dakle, tu se okupljaju ljudi koji vole trenirati, koji su onako sportski ljubljenici, ma ne samo iz Hrvatske, to dolazi ekipa zapravo i iz Europe. Vi u pravilu putujete i hodate po Hrvatskoj na evo, takve utrke i sada se onda stvorila jedna fenomenalna ideja zašto putovati, zašto cijelu tu priču nekako ne preseliti u naše Vinkovce. I ideje su tu. Evo, Križan je mlađi dio tima, ali evo, možeš li nam reći zapravo koliko je zainteresiranost mladih ljudi u Vinkovcima za nešto tako? Pa zapravo zainteresiranost je velika kod mladih ljudi. Sam pokazatelj tome je da recimo na zadnjem natjecanju u Orahovici je bilo u kategoriji od 18 do 23 godine najviše prijavljeno natjecatelja. Tako da zainteresiranost je velika. U gradu isto na trenizima redovno dolaze mladi dečki i cure koji su redoviti i koji obožavaju to. Da, evo, pratili smo malo tamo što se sve događalo sada primjerice u Orehovici. Dakle, evo, i djevojke su ovdje uključene naravno u cijelu tu priču i one se žele pokazati i dokazati i nikad nismo manje vrijedne, nemojte to ni pomišljati i možemo im puno toga istrpiti što ne možete i vi. Ali evo, tamo ste odmjeravali snage, dakle, bila je riječ i u nekoliko kategorija, dakle, ipak je tu postoji nekakva kategorija u svemu tome, ali to je jedan od onih načina gdje zapravo dokazujete sami sebi valjda sve ono što ste radili u nekako proteklo vrijeme. Priča je izvrsna jer mladi sve više i više zapravo i u Vinkovcima evo očekuju nekakva takva događanja i zapravo se nerijetko okupljaju sada sve više i više, pa ja bi se osudila onako reći i na ulicama i traže svakakav nekakav kutak gdje bi se sve više vježbalo, sve to nekako grupno. Ideja ide u kojem smjeru, Hrvoje? Ideja ide u tom smjeru da je naša udruga u kojoj mi radimo već duži niz godina, došla na zamisao da organizira jednu sličnu utrku, evo, kao to je što smo bili u Orahovici, i da probamo povezati povijest grada Vinkovaca u jednu takvu utrku. Pa smo došli na ideju da bi, recimo, nismo još definirali 100% lokaciju, moramo još vidjeti sa gradonačelnikom grada Vinkovaca koji je vrlo zainteresiran za suradnju kao i dosadašnjim natjecajima koje smo mi radili, koji nam je obećao pružiti podršku u smislu lokacije, financijsku i ostalo. Imamo ideju da bi možda recimo na Sopotu, Vinkovačkom, na onom dijelu gdje je Sopotsko naselje, napravili jednu utrku koja bi imala neki povijesni značaj vezano uz doba Orion ili neki Orion Cup ili tako nešto, gdje bi složili takvu jednu adrenalinsku utrku. Isto bi bili pozvani ljudi raznih kategorija, od klinaca do eto, malo starijih, ko što sam ja i tako.
Ali evo još jedna izvrsna zapravo priča gdje se može i sport i turizam povezati i gdje ćete bolje. Zapravo lokacija imamo koliko vam srce želi. Tako. Ovdje u Vinkovcima zapravo stvarno samo treba složiti tu jednu priču. Što kažete, ideja o raznoraznim preprekama, što prirodnim, što ovim što se namjeste, ima koliko god poželite. Evo, Križane, koje su možda nekako najatraktivnije bile prepreke koje su se događale sada proteklog tjedna u Orahovici? Pa sigurno jedna od najatraktivnijih je prolaz kroz blato, ovoga koji je upraljava cijeli, to je fenomenalno. A stvarno je teško prolaziti kroz takve prepreke. Nakon toga zidovi koji su po 3 do 4 metra čak visoki, prilaz preko njih, kako god znate, imate jedan pokušaj. I ovoga stvarno je bilo prepreka koje su bile zanimljive, ali teške, stvarno teške. Nisu svi ljudi ovoga uspjeli prolaziti te prepreke. Da, sve veća zainteresirano zapravo za jedan ovakav oblik i zabave, i druženja, razmjene iskustava. Sve se to onako zaista može provesti kroz jednu fenomenalnu priču i onda zaista bi bilo evo, divna ova ideja da se to sve skupo doveze u Vinkovce i kao što sam rekla, to je još jedna i turistička priča koja može biti itekako zanimljiva svima nama, jer valjda smo poznati evo, po tome što smo najstariji grad, pa onda smo poznati po mnogo čemu, pa sada možemo evo, okupiti i vrhunske sportaše. Jer rekli smo ovdje na samom početku. Dakle, nije to okupljanje samo ljudi koji obožavaju ovakav način sporta i druženja iz Hrvatske, nego ljudi potegnu zaista iz svih krajeva svijeta na neku određenu utrku kojem se u jednom trenutku učini vrlo atraktivna. A to je, moram priznati, je postalo jako, jako popularno. Evo, ja se nadam samo kako će zaista punu podršku dati i grad ovoj cijeloj priči. I koji su planovi? Prva utrka bi trebala biti... Pa mi smo zamislili nekako pred Vinkovačke jeseni, možda tjedan dana prije početka Vinkovačke jeseni kao neka uvertira, a zapravo bi nam glavna misao bila da dogodine probamo uvrstiti utrku u rimske dane koje su održavale ovih dana u gradu Vinkovcima. Nadamo se da će to naša turistička zajednica i grad Vinkovci prepoznat. U dosadašnjem iskustvu je to uvijek bilo prepoznato od strane ljudi koji vode grad, tako da mislim da neće biti problem. Ja sam sigurna kako će to biti onako stvarno još jedna dobra dodatna priča rimskim danima koji su sada iza nas i koji su ove godine zaista bili onako poprilično posjećeni i prepoznati, a vi ćete samo još biti onako jedna točkica na i. Pred vama sad predstoji puno posla, nije niti malo jednostavno ni zahtjevno, sigurna sam evo kako će i ostatak ekipe, evo s vama je bio i Hrvoje Jurković koji danas nije ovdje s nama, pa ćemo ga mi pozdraviti, ali i ostatak tima će sada, čini mi se, dobrano morati zasukati rukave kako bi ova priča stvarno privukla veliki broj ljubitelja ovakve vrste i sporta, ali i druženja. Ljudi, hvala vam puno. Hvala vam. Puno uspjeha. Mi ćemo vas pratiti, nastojit ćemo podržati svaki vaš korak i naravno evo informirati cijeli svijet da dođe u Vinkovce, jer ovo je samo još jedan dodatni razlog zašto doći u ovaj grad na posjet. Mi ćemo ići dalje. Naravno i dalje ćemo nastaviti u sportskom ritmu. Sad ćemo malo pogledati što to sve još možete pogledati u programu Plave Vinkovačke televizije. U svijetu u kojem živimo svaka akcija ima reakciju. Emisija u programu Vinkovačke televizije otvara prostor za reakcije, kritike i promišljanja hrvatske svakodnevice. Svaki je glas jednako vrijedan u demokraciji. Demokracija od ponedjeljka do petka u 17 sati.
bez obzira na vremenske uvjete, i po kiši, i po snijegu, i po suncu. Uvijek smo tu u vašem dvorištu, u vašem gradu. Priče s terena svakodnevno donosimo u vaše domove. Progovaramo u vaše ime, u ime malih ljudi. Tu smo za vas, u vašem gradu, u vašem selu, u vašem dvorištu. Nastavit ćemo mi u sportskom smislu se družiti, jer evo iza nas je u proteklom tjednu također bio jedan izvrstan sportski događaj. Ovako dok su kamere bile iza nas, malo se prisjećamo tih dana, ali ćemo evo ta prisjećanja podijeliti sa svima vama. Imam i sljedeće gosta, Ilija Zirdum je s nama. Dobar dan, dobrodošli. Dolazite nam iz udruge Valens. Niste po prvi puta ovdje u našem studiju, ali evo iza nas, kao što smo rekli, je jedan izvrstan sportski događaj u Vinkovcima. Što se događalo? Pa imali smo drugi amaterski međunarodni turnir. Znači, to je, kako bih rekao, napravili smo ga. Prvi smo napravili da počnemo od početka, ako nije problem. Znači, prvo smo, kad smo osnovali taj naš klub, MMA klub Valens, onda smo, ja i gospodin Nikola Jurković smo prvo pa muško napravili smo jedan profesionalni turnir. To je bilo prije 3 godine. I to su vam profesionalni borci, to je ogromna organizacija, ogromna sve. E onda smo se dogovorili da to ipak prebacimo na jedan amaterski dio, da tu uključimo što više djece, što više mladih, da i oni osjete taj dio adrenalina, taj dio svega. E onda smo prošle godine prvi napravili amaterski, napravili smo to na međunarodnoj razini, znači zvali smo sve okolne zemlje, Mađarsku, Crnu Goru, ne znam, dečke iz Srbije, Slovence, Austrijance, sve koji su nam se mogli odazvati. To je bilo jednu ruku jako onako dobro. Evo ove godine smo napravili drugi, gdje nam se odazvalo preko 140 boraca, znači iz svih tih zemalja. Znači, napravili smo nešto na razini Hrvatske da su nam ljudi čestitali da je to jedan od najboljih turnira na kojim su bili. Sad da ne uveličavam, ali tako pa je. Bome, o kad razmišljamo, dakle, tek drugi, a toliki odaziv, zaista je onda ona prva priča itekako ponijela ovogodišnju. Da. Ali izuzetno veliki broj natjecatelja. Ono, evo, i sa gostima malo prije smo razgovarali, ono što mene oduševljava zapravo valjda ne samo ovom gradu, nego ta jedna pojava takvog načina i druženja i sporta, sve više zainteresirani. Što mladih ljudi, ali čini mi se da ovdje godine apsolutno nemaju veze s ničim. Pa godine nemaju veze s ničim. Mladi dečki traže da budu dio nečega. Dio neke ekipe, dio nekog druženja, dio društva. Recimo, kod nas na trenizima zna biti od 5 do 25 momaka. Znači, to je druženje prije, druženje poslije, druženje za vrijeme treninga. Jedna dobra, pozitivna atmosfera gdje se i neka prijateljstva dugoročno nastavljaju, pa i kumstva i ne znam šta sve ne. Tako da eto, to je ono stvarno jedna dobra stvar što se tiče našega kluba i našeg sporta. Iako svi za naš sport da je dosta nasilan, dosta, kako bih rekao, ekstreman. Ali što se tiče malo imamo ozljeda općenito u tom sportu. Ono sam htjela pitati, je li to stvarno tako? Jako malo ozljeda ima. Znači, ti dečki prvo paze jedan na drugog kad ulaze u sparinge. Drugo su dosta fizički pripremljeni. Znači, mi napravimo jednu dobru pripremu. To je fizička priprema da bi oni mogli sparirati, da bi se mogli hrvati, da bi mogli. Tako da, jako, jako rijetko, ne kažem da se ne desi, ne znam, da neko ne iskrene koljeno ili ne znam šta, ali što pričaju ljudi, joj, pukniće nos, pukniće arkada, mislim, mi nismo ni jedno imali, evo, da vam ne... Ima i djevojaka koje također treniraju u vašem klubu, koje su zainteresirane. Pa djevojke su sve više i više zovu i sve više i više te mlade djevojčice, kako bih rekao, klinke, su zainteresirane za taj sport naš. Tako da i njih prihvatimo u klub, smatramo ih dio ekipe, niko na njih ne gleda kao da su djevojke, djevojčice.
ponašaju se isto muški i ženski, tako da je to ono... Treninzi su jednaki za sve i to je to. Sve, da, i ko to izdrži, to pričat će. Pa dobro, i izdrže oni sve, ma nije to ništa strašno, izdrži oni sve. To su dečki, recimo, sad na ovome zadnjem turniru mi smo imali 6 momaka, da vam približim, 6 momaka iz Vinkovaca smo imali koji su se borili na amaterskom natjecanju. Znači, od dečki koji treniraju 5 godina u našem klubu, uh-huh, do dečki koji treniraju 2 mjeseca u klubu. Uh-huh. I svi su odradili vrhunski. Znači, imali smo 2 zlatne medalje, 2 srebrne medalje, 3 srebrne medalje, oprostite, i jednu drvenu, 4. Uh-huh. mjesto. Da, tako da, da, ali mislim, da, to je ono, dečki su odradili vrhunski, stvarno nema riječi, nema šta. U ovoj priči bi poseban naglasak stavila i na one najmlađe, koji su sada trebali biti s nama, ali naravno škola je još uvijek u tijeku, pa evo mi ćemo ih pozdraviti, sigurno sam kako će snimku pogledati. Kakva nam je tu situacija? Pa vidite, mi, to su dečki od prvog srednje do trećeg srednje. To su, mm-hmm, dečki koji treniraju u klubu. Znači, njih je stvarno, stvarno dosta. Hajde sada ovo zadnjih mjesec dana, recimo kako škola završava, to frka, su ispiti, normalno, frka, svi znate, svi znamo kako je to. Da. Ali ovaj, preko zime i jesen, proljeće, znači to je vam puna dvorana. Maknuli smo te dečke neke koji su bili, recimo, pod navodnicima malo agresivni, malo ekstremni. Znači, dođu ti momci dole u dvoranu, probaju kako to sve izgleda. Poslije treninga nema uopšte razloga kad izađe, recimo, na ulicu, ne da se potuče s nekim, nego da se posvađa s nekim. Mm-hmm. Znači, to je jedna pozitivna stvar. Znači, svu tu agresiju ispolji dole u dvorani. Znači, i jednu, kad izađe van, dečko je skroz pozitivan. Nema potrebe za nekim svađom, za nekim nasiljem i za bilo šta. Tako da, što više, gospodin Nikola Jurković i ja pokušavamo te mlade dovući nama u dvoranu, pokušavamo da treniraju s nama, da zovemo ih, družimo se s njima, tako da je to ono skroz okej. Okay. Evo, sve krene zapravo od jedne ideje, morate povući ljude sa sobom. Nije put zapravo bio niti malo jednostavan ni lak. Sad možemo onako opušteno razgovarati o tome i hvaliti se medaljama, ali ono prije toga je zaista bilo naporno. Je li bilo onih trenutaka kada ste htjeli dignuti ruke od svega? Pa, to je kao prvo moja ljubav. Mm-hmm. Znači, od ljubavi nikad ne dižeš ruke. Aha, ajde, znači, dobro. Ako imaš ljubav, to je za cijeli život. Znači, nema dizanja ruku od toga, to je... Ali je bilo jako teški trenutak. Znači, ne mogu reći, znači, mi smo krenuli iz jednog prije 9 godina. Znači, ovaj klub, ta zamisao moja u glavi traje 10-12 godina. Znači, prije 9 godina smo u jednom malom podrumu krenuli gdje sam ja kupio 6 ovih kocki tatamija i jednu spravu i mi smo tu trenirali. Uh-huh. Da bi kroz neku priču, znači, opet ponavljam se i opet se ponavljam, znači, kroz neku priču ja sam to nešto želio da to na nekoj razini bude, jer sam bio u timu od ovoga Igora Jurkovića, to je vam iz Poreča, to su kickbokseri koji su, mm-hmm, na vrhunskoj razini radili. Znači, bio je čovjek peti teškaš u svijetu u kickboksu. Znači, ja sam bio s njima u timu i vidio sam kako to sve ide i da nije to baš neko sveto pismo da mi možemo to napraviti. Mm-hmm. U biti da ja imam snage za to. Mm-hmm. I onda sam malo pričao sa gospodin Mario Meštrović i gospodin Božo Galić Župan, oni su mi najviše napravili, znači ne mogu stvarno, oni su mi omogućili jedan prostor u gradu, rekli su mi napravi to šta možeš, to je bilo metar vode, to je bilo svega, to je bilo lupanja, kidanja, mi smo godinu dana smo to radili, da bi borili, napravili smo, ja i Nikola Jurković smo napravili tu dvoranu, znači dovukli smo mlade, ostvarili smo i neke rezultate sada, da vam ne pričam. Recimo, na ovoj amaterskoj bazi ja guram samo to. Mm-hmm. Znači, to mi je ta djeca da dođu, da treniraju. Ma ne moraju se ni boriti, ma kvrckaju se dole u dvorani. Iako imamo, recimo, imamo 6 boraca, sad smo imali na tom amaterskom turniru, to vam je jako, recimo, za neki grad, da ne kažem 30.000 stanovnika, mm-hmm, mi smo imali 6, a recimo Zagreb je recimo imao 15, znači od 1 000 000 stanovnika. Da. Znači, stvarno smo, što se toga tiče, dosta zastupljeni i prepoznatljivi smo. Znači, gdje god sada dođemo, svi znaju za MMA klub Valens, svi znaju za mene, svi znaju za Nikolu, znaju da mi, nas dvojica, vodimo tu priču i da je to totalno pozitivna priča. Ali da se vratim, znači, nazad. Znači, kad smo krenuli u to sve, krenuli smo malo i u profi vode.
znate. Mm-hmm. Znači, napravili smo, bili smo prošli put kod vas u studiju, bio je tu Vlado Neferanović koji je u Rusiji pred 15.000 ljudi pobjedio jednog njihovog ruskog vojnika, jednog specijalca njihovog koji je ono top svega vrh, malte ne. Znači, tu smo napravili jedan zavidan rezultat, otvorila su nam se vrata u tom sportu. Da se malo ja počešem po glavi, jako su nam se vrata otvorila, znači zovu nas iz Njemačke da se idemo tu. Eto problema! Zovu nas iz Belgije, dobio sam poziv iz Austrije. Mm-hmm. Imam Marija Žgelu koji je dobio poziv, otišao je u jednu srpsku organizaciju, SBC, koji je tamo napravio show, ali bukvalno, znači ovako ulični show, znači istuko je... uličnim riječima Istuku pobjedio, ali Istuku je jednoga njihovog Filipovića, Filu, čovjeka koji je nedavno bio na Bellatoru. To vam je stepenica ispod UFC-a. Znači, dijete od 21 godinu je došao tamo i pitao ko je taj i prebio ga. Drugi put je ošao. Kako mi to radimo? Pa, tako su Vinkovčani. Pozvali su ga opet. Isto je pobjedio tog nekog njihovog drljaču. To su neki, ne znam, to su ono, dečki koji su top u Srbiji. Mm-hmm. Znači, došli smo tamo, pobjedili smo ga i sad su nam se vrata otvorila. Stvarno su ti dečki mm-hmm. su stvarno korektni, fair. Zovu nas na svaki njihov idući event mm-hmm. što rade. I ono, evo kažem, nedavno sam dobio poziv za Austriju da idemo, tu sam gurnio maloga Branka Vinčića, ako se bude mogao kile, malo je prebuckast, pa mora koju kilu skiniti. Mm-hmm. I tako, to je to. Pa priče, sad ovako slušam i onda to izgleda, jedno sam dođemo tamo, razbijemo nekog, ostanemo, međutim daleko je toga od jednostavnosti, puno je tu rada, puno je tu odricanje, puno je dakle svih ovih priča koje mi slušamo da neko drugi radi, ali kada nam ovako neko iz prve ruke ispriča što da, se sve da. Tu mora posložiti da bi se došlo do jednog takvog rezultata, onda se čovjek pa mora zamisliti. Pa to su sati i sati, znači mm-hmm. treninga. U 8. mjesecu, 25.8. imamo meč, Vlado Neferanović i ja idemo u Dubaj. Mm-hmm. Znači imamo meč. Znači nema ljeta za mene i za njega nema ljeta. Mm-hmm. Dečko koji radi, on ima OPG, radi na njivi cijeli dan, popodne dođe i još prebaci tonu i po preko ruku i hrva se sat i po vremena, boksa se sat vremena i samo se izvali kući i spava. I tako ćemo do 28. raditi. Znači, da, onda... a onda ćemo mi na odmor. Pa bome da. Ma slušajući evo, sve ovo zapravo me oduševljavaju te priče i meni je to stvarno nešto dobro, prije svega što se to događa u ovome gradu. Kada kažete u odnosu ne znam, na Zagreb ili neke druge gradove, mi odavdje malo dolazimo s nekim dobrim, izvrsnim, čak bi ja rekla, rezultatima. Ima nešto ovim Vinkovcima? Pa vidite, grad kao grad je sportski grad. Uvijek je bio sportski grad. A jedna nova, kako bih rekao, jedan novi vjetar koji je došao sa gospodinom Bosančićom i sa tom ekipom, oni prepoznali su taj sportski duh nas mladi. Mm-hmm. I podržavaju nas u svakom, znači u svakom koraku, u svakom segmentu nas podržavaju. Pa sa kašetom mineralne vode nama to puno znači, ali nas podržavaju. I to i nešto se dešava u gradu. Znači, imate vamo rimski dani, imamo mi vamo, imaju ovi vamo. Grad je živnio. Mm-hmm. I to je, i mladi su odmah živnjeli. To je jedna velika, velika stvar. I dobiješ onda i ti, ja sam dobijem vjetar u leđa, Bože dragi, nisam tu sam, nismo tu sami. Pa ti dečki iz grada vide da nešto dobro radimo, stoje iza nas. I puno nam to znači, znate. Apsolutno. Evo, i upravo kažem, ekipa koja je bila prije vas ovdje u studiju na isti način razmišljaju, okupit ćete se, pokrenuti tu pa jednu priču. Pa mi smo priču. Svi zajedno. Mislim, svi ste da, zajedno, da, apsolutno. Mi smo svi manje više u tom sličnom sportu. Dečki i zašto se to ne bi događalo onda u našem gradu, a imamo zaista sve mogućnosti. Imamo, da. Financijske uvijek nedostaje, ali ajde, i tu će se iznaći neka sredstva. Pa vidite, kad imate volje, financije su... Mi smo mali grad, mi se snađemo uvijek. Snađemo. Brate, i u ratu nismo bježali pred nikim, nećemo ni u miru. Snaći smo se u ratu, snaćemo se i u miru. Ako i tamo smo to mogli. Sa dve puške smo stajali u Bana Jelačića, Bože, možemo sad s jednim rukavicama se tući. Evo, to je... Evo tebi malo. Ma
hvala puno. Evo, ove pozitive nam treba. Ja sam sigurna kako će ne samo mladi, nego svi oni koji se tako osjećaju i zaista žele sudjelovati u bilo kakvoj dobroj pozitivnoj priči, a sve ove priče i jesu takve, neka se pridruže. I mjesto za sve ima. Tako je. Hvala vam lijepa na ovom druženju. Pozdrav cijeloj ekipi. Očekujemo naravno ove rezultate iz Dubaja. Sve ćemo ovdje hvala, to prezentirati. Prvo iz bazena. Pa dobro, nemojte onda, baš te. Onda ćemo tamo iz arene. E, ajmo te iz arene, a ove onako malo zazubice raditi svima nama ostavimo, ali pravo nam budi. Hvala lijepa za još jedno druženje, puno uspjeha zaista svima i vjerujem evo da će i rezultati biti baš onako kako si sami to nekako očekujete i iščekujete. A mi ćemo kroz ovo naše druženje krenuti dalje, kratak predah, a onda se polako mic po mic družimo i do 12 sati kada smo završili već onih naših famoznih 60 minuta druženja koje nas dijeli od naših drugih vijesti. Čuvari prirode. Nova emisija u programu Plave Vinkovačke. Srijedom u 20 sati i 30 minuta. Pobliže upoznajte biološku raznolikost Vukovarsko-srijemske županije, djelovanje lovačkih udruga, odnos lovca prema prirodi, životinjama i okolišu, te sve blagodati koje šuma pruža. Čuvari prirode. Svake srijede u 20 sati i 30 minuta. Na vašoj Plavoj Vinkovačkoj. Tjedna u tjedan za vas pripremamo puno dobre glazbe, a očekujemo i ispunjavamo i vaše glazbene želje. Svakoga petka od 21 sat budite uz emisiju Tambure za dušu. Interneta i društvenih mreža. Kada broj portala raste iz dana u dan. A neprovjerene informacije i senzacija postaju top vijesti. U svijetu globalizacije. Postati svoj jedino je što nas razlikuje od drugih. U vremenu kada su vijesti dane informacije s drugog kraja svijeta. Nama ste i dalje važni vi. Središnja informativna emisija Plave Vinkovačke. Svakoga dana u 19 sati. Doznajte što se događa u vašoj sredini. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašem gradu. U vašoj ulici. A sve što se događa u vašoj ulici i u vašem gradu doznajte u dnevniku Plave Vinkovačke. S vama smo svakoga dana u 19 sati. Upravo tako. Mi smo ovdje kako bi vam prenijeli sve ono što se događa u vašem gradu, a vi svi evo koji imate neku želju podijeliti s nama sve ono što se događa u vašem mjestu, možete to naravno učiniti tako kako bi sudjelovali svi skupa u ovom našem plavom infu. I ova naša ideja zapravo bila zamišljena kao razmjena odličnih informacija kroz lijepu našu. Iako se u pravilu baziramo na ovoj našoj ravnici, ali sigurno sam kako nas svakodnevno pratite i svi vi diljem lijepe naše, pa onda kažemo ovo je izvrsna i prilika za razmjenu nekih dobrih stvari koje se događaju u vašem mjestu. A tih dobrih stvari ima i itekako ih ima, samo ih mi ponekad možda malo zaboravimo naglasiti jer uvijek nam neke zločeste stvari odvuku misli i previše možda raspravljamo. Ali onda jednostavno ovakva osvježenja kao što su naši današnji gosti bili kada vidite da ljudi iz ničega zapravo pokušavaju napraviti sve kako bi okupili i mlade i sve one koji su želi
poželjni i dobre zabave i odličnog grada nekakvog u konačnici koji bi nešto dali svim žiteljima ovoga mjesta, onda to i itekako treba pohvaliti i u konačnici nagraditi. Nagraditi u smislu što većeg dolazaka svih onih koji žele sudjelovati u nečem tako. Ako ništa drugo, budite barem dobra potpora. O svim ovim dobrim pričama nastojat ćemo vas naravno informirati onako baš na vrijeme kako, ukoliko vi to želite, naravno možete sudjelovati. Sve ćemo u tančine zabilježiti i prikazivati kroz naš Plavi info. Da, sunce neumoljivo prži, zaista evo ovih proteklih dana upravo jedino tako i ono o čemu god se priča, priča se o strašnoj vrućini koja nas je pogodila, pa onda malo razmišljamo o tome hoće li nam i ljeto biti u nastavku tako toplo i vruće ili će pak se dogoditi nešto što baš onako ne očekujemo i ne priželjkujemo, ali evo tu smo, ništa drugo nam ne preostaje nego gledati u nebo i očekivati kako će vrijeme biti sutra. A evo, sigurno sam kako nekakve svoje svakodnevne obaveze vi itekako uspijete uklopiti bez obzira kakva nam je vremenska prognoza. A u cijelu priču uspijete sigurno sam uklopiti i malo smijeha i dobre zabave. Pa tako će to biti i danas. Naša redovita rubrika Smijeh je lijek kreće za nekoliko trenutaka i očekujem osmijeh do ovdje. Ja vjerujem da ste se barem mrvicu nasmijeli i da je evo, nekako raspoloženje ukoliko je bilo narušeno poboljšano. Mi ćemo nastaviti naše današnje druženje, naravno uz naše druge vijesti kroz Plavi info. Ostanite i dalje s nama jer di je 12 sati i 15 minuta, imamo još to što za vas. Pratite vijesti.
Smijenjeni politički tajnik HDZ-a Davor Ivo Stier rekao je kako je njegov način rada uvijek konstruktivan, ponovno ukazavši na potrebu rješavanja problema klijentelizma i ortačkog kapitalizma. Završila je jedna faza i počinje jedna nova faza gdje ću još snažnije raditi na ostvarivanju onoga što sam napisao i u knjizi Nova Hrvatska paradigma i spomenuo na općem izvještajnom saboru HDZ-a, rekao je Stier novinarima nakon sjednice predsjedništva i Nacionalnog vijeća HDZ-a, gdje je smijenjen kao i Miro Kovač sa dužnosti međunarodnog tajnika stranke. Istaknuo je kako će i dalje ostati u HDZ-u. Na novinarski upit hoće li sada biti spreman na neki način destabilizirati premijera i predsjednika HDZ-a Andreja Plenkovića u stranci ili saboru, istaknuo je kako je njegov način rada da uvijek radi konstruktivno, te to ne treba svesti na osobne razine. Upozorio je kako u Hrvatskoj postoji ozbiljan problem klijentelizma i ortačkog kapitalizma, na što upozoravaju i ključni ekonomisti. Trebamo se s tim suočiti. Drago mi je što vidim da u HDZ-u ima snage za to, ali bit će sigurno i prepreka. No, vjerujte mi, to ćemo i ostvariti, naglasio je Stier. Miro Kovač, nakon što je na sjednici predsjedništva i Nacionalnog vijeća HDZ-a razriješen dužnosti međunarodnog tajnika stranke, izjavio kako će i dalje nastaviti djelovati za Hrvatsku i njezine građane, te za HDZ, naglasivši da je njegova savjest čista. Kovač je novinarima rekao da će dalje nastaviti u prvom redu djelovati za Hrvatsku i njezine građane. Kratko je poručio kako je njegova savjest čista. Naglasio i kako je sretan i ponosan što je više od 4 godine obnašao tu visoku stranačku dužnost, te imao privilegiju sudjelovati u pobjedama HDZ-a od 2014. godine do danas. Upitan o daljnjim ambicijama, kratko je odgovorio: sve ćete čuti na vrijeme. Predsjedništvo i Nacionalno vijeće HDZ-a u ponedjeljak su na prijedlog predsjednika stranke Andreja Plenkovića većinom glasova razriješili političkog tajnika Davora Ivu Stiera i međunarodnog tajnika Miru Kovača i na te dužnosti imenovani Lovro Kuščevića i Davora Božinovića. Premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković rekao je da su predsjednici Republike Kolindi Grabar-Kitarović vrata suradnje uvijek otvorena, ističući da će u HDZ-u, kada predsjednica odluči što kani na idućim predsjedničkim izborima, odlučiti o potpori njezinoj kandidaturi. Sa strane vlade i mene kao predsjednika vlade, mislim da smo ukupno gledajući dinamiku odnosa uvijek stavljali u funkciju interesa Hrvatske države i dobrobiti naših ljudi. Što se nas tiče, vrata suradnje su uvijek otvorena, rekao je Plenković novinarima nakon sjednice predsjedništva. Na pitanje hoće li Grabar-Kitarović imati potporu HDZ-a za svoj drugi predsjednički mandat, odgovorio je: kada predsjednica donese odluke što kani raditi na idućim predsjedničkim izborima, mi ćemo tada odlučiti o podršci njezinoj kandidaturi. Istaknuo je i da osim špekulacija, nitko nije doveo u pitanje da HDZ podrži Grabar-Kitarović na idućim predsjedničkim izborima. I još nekoliko riječi o vremenu. Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku te nestabilno. Najviša dnevna temperatura zraka većinom između 25 i 30 stupnjeva. Uz povremeno više oblaka mjestimice će biti pljuskova i grmljavine već od jutra na Jadranu, a u ostalim predjelima češće od sredine dana. Lokalno je moguće i grmljavinsko nevrijeme. Vjetar u unutrašnjosti većinom slab, poslije podne do umjeren južni i jugozapadni. Na Jadranu će ujutro puhati slaba do umjerena bura i istočnjak, a potom jugo, na sjevernom dijelu ponegdje i zapadnjak. Evo, to je što se tiče vremenske prognoze za danas. Ostanite i dalje uz naše vijesti, gdje nam slijedi naravno i pregled karte vremenske prognoze, pa ćemo vidjeti kako nas vrijeme očekuje i u idućim danima.
Evo, vidjeli smo mi i naše informativne vijesti, vidjeli smo i prognozu vremena, evo najavljuju zaista i nekakve promjene, kažu već od poslijepodnevnih sati, pa evo gdje god se nalazite moramo biti uvijek oprezni, nikad ne znate kada to nekako olujno nevrijeme može naići. Nadamo se da će biti samo u obliku kratkotrajnog osvježenja. Imamo još toliko vremena kako bi još pogledali jednu rubriku Smijeh i lijek, smijeha nikad na odmet i uvijek dobro dođe, pa će to tako biti i danas. Smijeh i lijek, rubrika koja slijedi. Vjerujem, kako je druženje danas proteklo ugodno, kako vama, tako i nama ovdje. I da smo evo otvorili oči i dobili još malo nekakve dodatne pozitivne energije, jer nije sve baš tako crno oko nas kako se čini na prvi pogled. Uvijek tu ima i nekakve ljepote, samo je treba znati istaknuti. Vjerujem da smo, evo kažem, barem malo danas evo otišli u tome smjeru. Za kraj smo ostavili onu lijepu pjesmu danas kojom smo otvorili ovo naše današnje druženje i stvarno nas je nekako potaknula i na razmišljanje. Kao što smo rekli, jednoglas smo je odabrali kako bi nam evo nekako svima uljepšala dan. Pa neka tako to bude još jednom za kraj našeg današnjeg druženja uz naš Plavi info. Sutra i preksutra ste s ekipom iz Virovitičkog studija, a u petak smo ponovno zajedno, vi i ja, s nekim novim gostima, s nekim novim temama. Do tada svako dobro vam želim. Da li se sjećaš, sreća moja, kada sam te zaprosio, kada sam te kao mladu
mora ja vodim. Kad pred Bogom riječ smo dali, našu djecu odgajali, u životu svašta prošli, do starosti srećo došli. Zajedno smo ostarili, još te volim srećo moja. Još te volim, srećo moja, i uvijek smo sretni bili, čuvala nas ljubav tvoja. Za ruku tebe uzmem, ja sam sretan kao prije, jer volim te život cijeli, to ne želim nikad kriti, u ljubavi s tobom živit i sa tobom ostati. Zajedno smo ostarili, još te volim srećo moja. I uvijek smo sretni bili, čuvala nas ljubav tvoja. Zajedno smo ostarili, još te volim srećo moja.